Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti BMW serije 3 1.6 dizel iz 2012. godine sa 172.000 km. Vozilo je u jako dobrom stanju, ulazi u lijepom paketu opreme. Od opreme bi vam izdvojio prednja ksenon svjetlora, također svjetlora za maglu. Evo, zaštićenje odmah da vam napomenem što imate na hotspotovima, to su ove dvije stvari, ništa posebno. E, također evo, imate i ovdje ove predivne original BMW felge, stražnje senzore za parking. Prtljažni prostor, stvarno je dosta prostran. Također, kada povučete, zadnja sjedala kliknu, te se mogu preklopiti. I stvarno dosta tovarnog prostora se dobije. Dosta toga stane, što vam god treba. Vozilo smo ispitali uređen za mjerenje vlaka. Zapravo, se ispričavam. Evo ga, znači 114 mikrona je, sve do 150 mikrona je tvornički vlak. Što je stvarno vrlo pohvalno za vozilo. Također smo vozilo ispitali uređajem za dijagnostiku, ja ne pokazuje nikakve greške. Također imate ovdje i navigaciju koju je gospodin dodatno stavio, vam je CarPlay. Evo, 172.000 km, sva četiri električna podizača, tempomat, ovdje imate načine vožnje te isključivanje sustava koji pomažu da se ne izađe s ceste, da se ne prokliži i slično. Evo, budem vam vozilo upalio. Sekundu. Također, keyless je, ne treba vam. Samo može biti u pretincu, džepu i slično. Ovdje imate za multimediju, naravno. Stvarno lijepo vozilo. Za preporuku svakako. Lijepo radi. Lijepo se vozi, naravno. Kvačalo mu je odlično. Dosta uloženo novaca u proteklih mjesec dana u samo vozilo, te je dosta pouzdan i siguran i za duže ceste i za gradsku vožnju i slične stvari. Vozilo će biti već danas objavljeno na Neostar platformi i nadam se da se vidimo što prije na probnoj vožnji. Pozdrav!